Ja prije svega želim da izrazim svoje zadovoljstvo današnjim radom. Išlo zaista sve perfektno, da ne kažem drugačije, i čestitam svim izabranim i svim imenovanim za rukovodstvo Skupštine. Što se tiče vlade, naš kanton nema nikakvih problema. SDA i HDZ imaju skupa dovoljan broj ruku da mogu da izglasaju vladu. Međutim, još jednom želim ponoviti, ukoliko se napravi neka koalicija koja će se protezati s državnog nivoa, federalnog nivoa na kantonalni nivo, mi ćemo se uklopiti u to. A ukoliko se ne napravi, mi možemo vrlo, vrlo brzo da napravimo vladu jer imamo dovoljan kapacitet, to jest imamo dovoljan broj ruku. Izražavam svoje zadovoljstvo što smo danas uspjeli održati konstituirajuću sjednicu Sabora Županije Središnja Bosna, ovaj prvi dio koji smo dogovorili, koji je nužan, dakle uspostava klubova za konstituirajućih naroda. Ova dva povjerenstva koja su nam bitna iz tehničkih razloga i izabrali smo kandidate za rukovodstvo Sabora. U narednim dan, dva ćemo se dogovoriti ko će biti predsjedatelj, ko su zamjenici. Tako da smo ovaj prvi korak uspješno obavili. Nakon toga, sad imamo prijedloge klubova, ko su predsjednici klubova, možemo formirati kolegije, tako da će se na nastavku konstituirajuće sjednice, koji će biti za nekoliko dana, kakav bude dogovor, se će steći uvjeti da se održi prva redovita sjednica, s obzirom da se nalazimo konac je godine, znamo da je vlada usvojila nacrt proračuna za narednu godinu, financijski planovi ovih zavoda i direkcija su isto tako pripremljeni, neki jesu bili na vladi, neki će biti, tako da će se stvoriti uvjeti da tamo negdje za nekih 15 dana može biti prva redovita sjednica i da onda nastavimo s punim radom onako kako smo inače planirali. Evo, pregovor bi se tek trebali dogovoriti i da krenu pregovor oko uspostave vlade, koliko ja imam informacija, idući tjedan. Kakav će biti rezultat pregovora, to sad za sad je otprilike to na tragu da će HDZ i SDA predložiti kandidate za novu vladu kantona Središnja Bosna. Ako bude nekih slučajno drugačijih promjena, o tome ćete biti blagovremeno upoznati.